Jeste li gledali film Braveheart ili Hrabro srce u kojem Mel Gibson glumi srednjevjekovnog škotskog heroja? Ako niste, pogledajte ga, dobar je film. U tom filmu se škotsko plemstvo međusobno napada, svađa i bori tko će među njima biti kralj, tko će biti lider. Now is the time to declare a king. And you're prepared to recognize our legitimate succession. You're the ones who won't support the rightful king. Those were lies when you first wrote them. Oh, no, that's true. Jednako tako i u hrvatskoj politici, neki na hrvatskoj desnici napadaju, žele se svađati i smatraju da na ove europske izbore treba izaći odvojeno kako bi se pokazalo tko će biti lider hrvatske desnice. S druge pak strane, Viljama Wallisa baš briga tko će biti glavni. On jedino brine za ono što brine narod. On se želi boriti za narod, za ono što narodu treba, a narod želi slobodu, želi suverenitet, želi zajedništvo. That they may take our lives, but they'll never take our freedom! Jednako kao što su se William Wallace i škotski narod borili za slobodu, suverenitet i zajedništvo u škotskom narodu, tako se hrvatski suverenisti bore za suverenitet i zajedništvo u hrvatskom narodu. U konačnici, škotski narod slijedio Williama Wallacea jer je radio ono što su oni tražili, borbu za slobodu, tražio je zajedništvo. I u konačnici, zanimljivo, čak su uspjeli preobratiti glavnog plemića Roberta Brucea, koji je isto odustao od svoje borbe za liderstvo, za kraljevstvo i odlučio se posvetiti onome što narodu treba, odlučio se za zajedništvo i odlučio se za borbu za narod. Unite the clans. Jednako kao što je škotski narod podržao Williama Wallacea i njegovu borbu za zajedništvo, tako vjerujem da će hrvatski narod podržati hrvatske suvereniste i borbu za zajedništvo i da ćemo na taj način uvjeriti i sve ostale da zajedništvo nema alternativu.